sad sam došao do jednog dijela gdje nema puta. Moram daći bicikl. Ljudi, ne znam da li se čuje, ako se ne čuje, snimit ću još jednom baš dalje od slapa. Ovo je moj najdraži slap na Uni. Zovemo ga Lilak, ovo je veliki, a gore je uzvodno mali Lilak. Ovdje pravimo prvu pauzu sa gostima, da se dive ovom slapu i tu je ta sedra, bude veća, preko pola metra, metar. Tu i pustimo da malo skaču i onda idemo dalje. Ovo mjesto mi je baš posebno, nisam planirao da hoću ovdje, vozao sam s biciklom. Tamo je cesta, vidio sam ga i nisam ni znao da li postoji puta i vidi se na videu da nema zapravo cijelo vrijeme puta, da sam išao kroz tuđe ovlije. Tako da sam veoma sretan što sam ovdje. Evo ga, prvi put nakon od septembra, eto sad je mart, koliko je prošlo, da sam uspio naći momenat da raširim hemok. Dan je ispao bolje nek što sam zamišljao. Jedna opuštajuća varijanta avanture, a samo pogled iz hemoka je na slap. Sunce gore ide direktno u mene, ali uživam u njemu. Ovamo je rijeka Una, pješčana plaža. Našao sam i ljepotana jednog. Ćemo probati žabiti. Samo tri. Teško biti sretan. Sreća je u sitnicama i trenucima. Ovo je taj trenutak. Evo, pošto nemam više baterije, lijepo mjesto, sile, snaga, slapa, pa se snad, hvala vam svima koji ste pogledali video, nadam se da vam se svidio,
Imam baterije, još sam se tu išao snimi, da li nemam, nisam se pripremio, baš sam slučajno došao na ovo mjesto. Tako da, uživajte, Amar Alagić Adventure.